Hvala Isuse Marija. Vi ste točno se rasporedili ono koliko ima mjesta u sredini. Baš vas je prekrasno vidjeti. Tako lijepe, pametne, duhovne glave nalaze se ovdje večeras ispred nas. Hvala lijepa fra Zlatku na molitvi i pozdravu i cijelom ovom organizacijskom timu koji se trudi oko ovih srijeda i predavanja na našem brigu. Lijepo je biti s vama, premda vam moram priznati da je ovo tema koja me jako izmučila. Ovom temom se ne može čovjek baviti tjedan dana ili mjesec dana. Ja bih rekao, ovo je cjeloživotna tema koju nekad počneš obrađivati, čitati i onda stalno na tom području moraš to pratiti. I radost mi je da mogu s vama, pogotovo vidim da ste većina ovdje mladi, nešto neki odrasli, da zauzmemo mi jedan stav, a ne stav, sinoć jedan moj framaš na Kočarinu, Josip, jesi li za ili protiv? Dakle, prvo što vama želim mladim ljudima reći, nikad nemojte dopustiti da vas bilo tko, kao Božja stvorenja, kao divne mlade ljude, najprije svrstava jesi li ti kao za umjetnu oplodnju ili si ti protiv umjetne oplodnje. Ja sam Josipu, koji jako bistar mladić, rekao, ja ti neću reći jesam li ja za ili protiv. Ja ću sutra na širokom brigu izložiti što kaže o tome nauk Katoličke crkve, što kaže medicinska i pravna posebno znanost i što kaže praksa na terenu. A onda ćete vi zauzimati svoj stav. Dakle, nikad nemojte zauzimati stav, a da niste argumentirali zbog čega je to tako. I ako nemate informacije i podatke na temelju kojih možete zauzimati stav. To nije nevažno što vam govorim, jer nas stalno guraju u to jesi li za, jesi li protiv. Jesi li za ovo, jesi li za ono. A nitko nam ne nudi informacije. Nitko nam ne nudi znanja. Nitko ne želi podijeliti argumente s nama. Znate li zašto? Zato što su znanja, informacije i argumenti najvrijednije što postoji kao kapital ovoga svijeta. Nije to ni zlato, nisu to ni čak banke, nisu to ni kartice, nisu to ni ugovori skupih igrača. Zato nitko neće danas nama besplatno ponuditi pravu informaciju, pravu istinu, neće nam dati argumente koje on rudario, nego će nam uglavnom ponuditi manipulaciju. Zašto manipulaciju? Da mi budemo indoktrinirani u njihovim idejama i da s nama mogu olako manipulirati, izigravati našu slobodu i našu savjest i naše životne puteve i usmjerenja. Evo zato odmah sada vam kažem, ja vam neću reći ni za ni protiv. Ja ću vam iznijeti činjenice na temelju kojih ćete vi sigurno večeras odavde iz ove crkve izići sa jasnim stavom. Neće vama trebati nitko više šaptati istinu. Vi ćete večeras imati privilegiju čuti. Vi se pitate što će baš ovo Zlatko je stavio fratar o tome govoriti, pogotovo ja, koji nisam medicinar pod navodnicima, nisam čak uže specijaliziran za moralni nauk Katoličke crkve. Znate li zašto? Zato što ovdje ne smiju stajati ljudi koji bi vam ovo izgovorili. Jer bi sutra bili odmah ucijenjeni, izbačeni iz nekog svijeta, mainstreama, već od svojih kolega koji su ušli u ovaj kapital, u ovaj biznis, u ovu dobit, teško im je. Ja ih donekle razumijem. A mnogi moralni teolozi ili duhovnici neće, znate zašto? Ovo je tema da se zamjeriš sa svijetom. Znate, mi volimo jednu teologiju koja je potpuno krivo intonirana.
pa Bog nas sve ljubi, pa Bog je dobar, mi smo svi jednaki na ovom svijetu, svakoga je Bog htio. Nemajte mi te slatke pijanske govore. Čovječe, vi zavrijeđujete kao homo sapiensi, kao inteligentna bića, puno više i dublje od te slatkaste priče koja će kasnije zagorčati vaš život. E zato neće. Morat ćete ovdje pažljivo pratiti, to je da sa privilegija da ne morate gledati mene, nego morate gledati ovdje većinom. Ali prije svega želim vama nešto reći. Vi ste Božji dar. Kad su jedan put studenti na jednom koleđu došli su sa svih strana svijeta, govorili o svom selu, o svom gradiću, odakle dolaze. I sad su se oni predstavljali ovako. Primjerice, šta ja znam, sada netko kaže, ja dolazim iz Zadarskog kraja, kod nas su rođeni Modrići, ovi oni, nabraja poznate ljude. Diže se drugi, kod nas se rađali veliki pjesnici, onaj veliki, kod nas se rađali veliki znanstvenici, svi tako, kod nas se rađaju. I došlo do jednoga, kaže on, ja dolazim iz jednog mjesta, kod nas se rađaju djeca, mala djeca. Šta je s time htio reći? Nitko se nije rodio kao zvijezda. Nitko se nije rodio sa znanjima. Dobio si samo talente koje moraš kasnije oploditi. Tako, rađaju se djeca. Ovdje sam stavio u ljubavi poštovanju za sve one koji čeznu za roditeljstvom. To je jedna velika čežnja. Teško i s čim usporediva. Osobito sad se obraća vama ženska bića. To je nešto najsnažnije u ženi. Biti mama, biti majka. Ta energija iznutra je nevjerojatno jaka. Zato vam govorim s razumijevanjem, s ljubavlju, s poštovanjem. Jer ste vrijedni ljudi. Umjetna oplodnja, stanje, stvari i zamke. Prvo ćemo naučiti pojmove. Za početak ovo, vidite, empatija s osobama i čežnjom za djetetom. Uvijek imajte s njima ne sažaljenje. Ne sažaljenje. Nitko od nas ne zavrijeđuje sažaljenje. Nego razumijevanje, ljubav, podršku, pratnju. Sažaljenje je na neki način, ono mi to dijelimo kao ono sućut. Nikakva tu sućut ne treba. Ti ljudi koji ne mogu doći do djeteta prirodnim, naravnim putem, ništa manje nisu važni, vrijedni, veliki, nego li ti koji imaš 10 djece. Ne treba njima sućut, nego im treba jedna prava podrška ljudska. Vidite, katekizam katoličke crkve, kako je to bolno bilo, kad Abraham dobiva sve od gospodina i znamo da je pokazao veliku vjernost, žrtvuje svoga sina, Izak i tako dalje. Ali pazite ovdje na jednom mjestu prije nego se rodio Izak. Kaže on Bogu, čemu tvoji darovi kad ostajem bez djece? Ono što, Bože, ne treba mi ništa. Šta će mi i zemlja, što će mi i stada, što će mi i nomadski život, što će mi sve? Nemam poroda. A ova Rahela viče svom mužu Jakovu. I sad se obraća vama muževima. Ranjeni ste u muškosti. Spoznaja za muškarca da ne može do djeteta, da je neplodan, je uvijek poraz. Zato što mi bildamo svoju muškost, zato što je muškost nešto kao da je status u društvu. I vidite, zato žena Rahela viče svom mužu Jakovu, daj mi djecu, inače ću svisnuti. A svisnuti znači naglo umrijeti od žalosti, od muke, od tuge, od jada. Zato vi koji se nađete u toj situaciji, prvo, nemojte nikada jedno drugo optuživati. Do koga je? Ako postoji glupo pitanje koje mi nekada postavimo, evo vas poučavam, nikad ga nemojte postaviti, osim ako vam netko ne ponudi platformu razgovora, komunikacijskog procesa, da vi pitate to da vam kaže.
ono do koga je. Pa se uglavnom mislilo da je uvijek do žene, ali nije. O tome ćemo kasnije. Dakle, vidite koja je to muka ne imati dijete. Zato moja molba svima, ne pitaj oženjene kad će dijete, ima li šta, da li se, kao da u drva idu. Ja ne mogu razumjeti. Ja ne bi čak nazvao to ni primitivizmom, nego jednim degutantnim srcem koje nema nikakva osjećaja, o razumu da ne govorimo. Ne pitaj nikad. Evo večeras ako naučiš barem to, to su stvari intimne, duboko intimne. Tu morate gotovo laserskom pažnjom prilaziti kad razgovarate o toj temi s njima. Oni je uvijek moraju otvoriti prvi, e onda ćeš ti biti sugovornik. A ne pitalica. Pa kad će više? Jeda, kao da ovce tjera. Zapamtite ovo. Suočimo se s važnim pojmovima. Evo vi mnogi ste u školi. Dakle, što se nama dogodi općenito u svijetu? Ja što radim osobno? Ja neću nijednu temu obrađivati dok studiozno ne proučim pojmove prvo. To vam je, zamislite, dobijete zadatak iz fizike i matematike i vi ne znate formulu primijeniti. Ne možete nikako doći do rezultata. Ne možete nikako polučiti uspjeh ako niste poučili formulu. Zato su pojmovi bitni. Prvo idemo od osnovnih pojmova. Što je to dijete? Dijete je ideal, vidite, dar Božji, dar, riječ dar, vrlo važna, dar Božji u bračnom sjedinjenju muškarca i žene. A brak, što je brak? Zato je bilo na referendumu ono prije 10 godina referendum za očuvanje braka kao pojma. Brak je zajednica, pazite, kanonsko pravo, to nisam ovdje isticao, Cic kaže, nije nevažno, zajednica jednog muškarca, jedne muške osobe i jedne ženske osobe. Znači, ne muška i ženska. Pravno neispravno. Padaš na ispitu kanonskog prava, a i ovoga prava građanskoga. Jedne muške i jedne ženske. Koji nemaju pravo na dijete. E, odavde počinju muke i problemi. Mi smo naučili u našem vremenu, kako bi rekao, prejudicirati ipso facto neka prava. Pa moram jesti, ne moram, ma ljudi gladni na svijetu. Nije pravo imati dijete, ničije na ovome svijetu. Spermi. Mi se nalazimo u crkvi, ja se ispričavam, ali moramo neke stvari spominjati, jer govorimo o terminima koji će nam kasnije poslužiti da razumijemo bit. Ne smijete otići kući, a da ne znate. To je bit ovog predavanja. Što ćeš činiti u životu? To ćeš ti odlučivati. Neće nitko drugi za tebe. Ali ne možeš reći da nisi znao, da nisi upućen, da nisi čuo. Spermi je muško sjeme, to je tek potencijal života. Dakle, spermi nije život. Zašto je to važno? Kasnije ću vam reći kad se radi o nekim prigovorima. Jajna stanica je ženski potencijal mogućnosti začeća. Dakle, tek potencijal mogućnosti začeća. A život, trenutak, to je nemjerljiva jedinica vremena, trenutak čudesnog spajanja spermija muškog i ženske jajne stanice. Gotovo se ne može izmjeriti vremenski taj trenutak. Ha! Što je epruveta? Vi ste to vjerojatno i čuli. To je laboratorijska posudica za obavljanje izvan tjelesne umjetne oplodnje. Miješanje sjemena i jajne stanice od žene. Znate li tko je surogat majka? Čuli ste, jel da? Surogat majka je osoba, ženska osoba, koja će poslužiti kao inkubator, ona će odglumiti inkubator za neku ženu
čija je jajna stanica oplođena van njezinog tijela, usađena je preko cjevčice, sad ćemo tako, Petrijeva zdjelica, poslije ću to, i ta majka glumi trudnu ženu, trudna jest, ali nije njezino dijete. Znači, to je, njezina maternica je posuđena kao inkubator. Pazite, do koje razine niskosti čovjek može pasti. To je zapravo pozajmljena majka. Ja sam ovdje stavio namjerno, vidite, na trbuh. Što je na trbuhu? Bar kod. Pošto si. Bar kod. Jer tu se potpisuju ugovori i danas, nažalost, imamo puno situacija gdje te suragat majke iznesu u trudnoću, rađaju dijete koje njihovo biološki nije i nikad ga više ne vide. Strašna stvar. Ključni crkveni dokumenti, ovome ima i bezbroj, ja sam samo naveo jedan ključni, dva, recimo tako, koji su stožernici, to je pape svetog Ivana Pavla II. Donum Vitae i Evangelium Vitae i Familiaris Consortio. I šta je sad tu bitno? Vama će ovdje mnogi reći, vi ste katolici svi ovdje, šta to crkva tamo nešto, ne. Ključni stav crkve i nauka katoličke crkve je dostojanstvo svakog čovjeka, ne mora biti katolik. Dostojanstvo svakog čovjeka, on se govori o čovjeku. Ovo začeto dijete, mi ne znamo što će biti. Će li biti katolik, ateist, hinduist, će li uopće biti vjerski opredjeljen? Hoće li biti iniciran nigdje? I papa kaže, moramo poduzeti zaštitu života od začeća do njegova prirodnog svršetka i poštovati dignitet osobe. To je to, prirodno završetak života. Sad, vi ste na pragu toga da se, već se u nekim zemljama, eutanazija se liberalizirala. Embrij je već dijete. Plod spajanja jajne stanice, to je već život. Embrije, pazite, ovo je vrlo važno, pamtite, jer mnogi nas danas prozivaju, pa embrij nije to osoba, još ne priča, ne hoda. Ne, embrij od samog početka ima dostojanstvo osobe, o tome i papa Benedikti dokumenti govorili. I pazite, životne faze čovjeka, one su vrlo važne. Zigota, embrij, fetus, dijete, adolescent, mladić, odrasla osoba i tako redom. Čovjek je kontinuitet svega toga. Ako mi spriječimo zigotu da se transformira u embrij, a embrij u fetus, a fetus u bebu, a beba u djetešce, a djetešce u mladića, nećemo nikad imati djeda ili baku, potencijalno. Ako ubijemo embrij, nikad nećemo vidjeti dijete. Ako ubijemo dijete, nikad nećemo vidjeti mladića u adolescenciji. Ako ubijemo adolescenta, nikad neće biti on otac ili dijete. Svi su jednako važni. Dakle, ne smije se pristati ničim da mi kažemo, djetetu je 5 mjeseci, manje je važno djeteta kojim je 12 mjeseci. A zatim idu sotonisti. Evo, koga ostraniti? Ovdje vidite, tu je zigota, embrij, fetus. I dolje djetešce, djevojka, mladić, djed, baka. I nas želi zapravo da mi nekoga ostranimo. Ako smo mi ostranili ovdje na početku, vidite ovo nešto, nikad neće biti ovoga djeda na kraju. Dakle, to je ubojstvo života. To je ubojstvo sasvim jednako, još i gore. Zašto? Ako tebe netko sada sačeka nakon predavanja van crkve i počne te napadati. I ti se braniš, on te udara, ti se braniš, ti padneš i pogineš. To je manji zločin nego li ubiti nezaštićeno dijete u majčinoj utrobi. Pazite, ti ga ubijaš u okruženju gdje je ono prirodno najsigurnije na svijetu, nema alata da se brani, nema nikakve mogućnosti ni da ja ukuputi osim krik njemi. Veći zločin je ubiti dijete u majčinoj utrobi nego li ubiti najvećeg intelektualca današnjeg vremena na cesti. E vrste oplodnji.
imat ćemo kao 4 modela. Unutar tjelesna oplodnja je prema mjestu oplodnje. To znači uzima se spermi od muškarca, jajna stanica od žene i to se događa pomoću pomoćnika u ženinom tijelu. To je unutar tjelesna. Izvan tjelesna je ona u epruveti, kad se kasnije ta oplođena jajna stanica prenosi preko cijevi jedne u maternicu. To je izvan tjelesna, same riječi kažu. Odvija se daleko od muškarca i žene. E sad je ovo. Ja se sjećam jedan put, jedan naš gimnazijalac, Bruno, došao sav izbezumljen k meni, kaže, fra Mario, nećete vjerovati. A zašto je on tako reagirao? Jer sam ja negdje usput govorio ovu temu, nije bila čitava oplodnja, nego sam nešto spominjao u nekom predavanju ili su me oni pitali na frami, ne znam više. On je došao sav izbezumljen. Znate šta je bilo, fra Mario? Naš svećeni vjeroučitelj rekao je, pa dobro, homologna oplodnja može, a heterologna je zabranjena. A ja sam se, kaže, ustao i obrazložio zašto nije. I kaže, meni ga bilo žao, ostao je posramljen, ja sam se osjećao nelagodno, jer sam ipak tog svećenika, bio je tada i župnik, ne da je župi, jer sam ga na neki način doveo u nelagodnu poziciju. I žao mu bilo. Ali vidite, taj Bruno, taj intelektualac koji je sad u Zagrebu vrhunski, taj Bruno je čuo nekad nešto, pa je se ustao i kazao, stanite gospodine, nije istina. E to vi večeras postajete. Šta je homologna oplodnja? To je prema izvoru, hajde recimo tako, materijala. Dakle, homologna je kad uzmemo spermi od muškarca koji živi u braku sa svojom zakonitom ženom i jajnu stanicu od žene. I što se događa? Evo prikaza. Ovih dvoje živi u sakramentalnom braku, muž i žena. Jure i Anđa, ajmo i nazad tako. Jure i Anđa žive i ne može doći prirodnim putem i procesom u spolnom bračnom činu do začeća djeteta. I onda se lijepo uzima sjeme od muškarca, vidjet ćemo kasnije zašto je to moralni nered, uzima se jajna stanica od žene i to se spaja i dolazi do začeća. Vidjet ćemo zbog čega nije dopustiva, premda se može govoriti da je možda manje moralno grešna, ali ne znači da nije grešna. Znači, ubrojivost je manja, ali je i dalje nedopustiva i grijeh. To vam je homologna. A heterologna, u njoj se događa da mi posuđujemo spermu od nepoznatog donatora ili čak poznatog donatora ili jajnu stanicu od nepoznate žene koja ima potencijal života ili obodvoje čak se posudi od donatora, često su oni tajni, kasnije ćemo vidjeti koji se skandal tu otkrio, tko je zapravo otac desetina i desetina ljudi koji žive i među nama. I kakav se tu zapravo kriminalni milje okupio. I ova je katastrofalna. U sakramentalnom braku su, opet ćemo ajde, Jure i Anđa. Jure vidi da njegova sperma je mrtva. Nema potencijala života. I što se događa? Dolazi nepoznati čovjek. Njemu možda nepoznat, poznat samo onima koji s time rade. I on će izlučiti svoje sjeme. Nepoznati čovjek posuđuje spermu. Ova žena Anđa isto tako nema potencijala života i ona će posuditi jajnu stanicu druge žene. I što se događa? Događa se umjetno osjemenjivanje sa spermom koja nije tvoja, s jajnom stanicom koja nije tvoja
i koja će se kasnije oplođena ugraditi u utrobu ove anđe. I anđa će zapravo roditi kao svoje dijete, a s njime nema ništa, kao ni ona surogat majka koja je posudila utrobu. Ovih oplodnjih je, nažalost, puno više negoli onih homolognih. A vidjet ćete u koje probleme i skandale dovodi ovo. Razlozi za umjetnu oplodnju, zašto netko to želi? Bračni par se odluči jer su neplodni, može biti razlog urođeni, prirodni, uzrokovan prehranu, nešću kasnije, možda Marko mi je govorio, možda i u pitanjima, mogu vam pričati cijelu večer, koji su uzroci zbog čega danas sve više vas mladih, a ovi ste tako divni, mladi, fini, ste nažalost neplodni. I što je najgore, ponajčešće smo mi uzročnici tog stanja. Ponajčešće, ne uvijek. Spolne bolesti, prehrana i drugo. Također povećane godine života ulaska u brak. Dakle, prvo morate razumjeti zašto mi u ovom svijetu govorimo o ovoj temi. Danas je jedini problem ovog novog svijeta i novog svjetskog poretka, znate ko? Čovjek. Dakle, s čovjekom se obračunava kao Božijim stvorenjem i ono smeta. I zato se pomiču sve granice života, da ti što kasnije ulaziš u brak i što kasnije ulaziš, svakom godinom manji je statistički potencijal tebe da dođeš prirodnim putem do djeteta. Nevjerojatne su statistike. Gdje se utrostručio broj onih koji ne mogu doći do djeteta u odnosu na prije nešto od 40 godina. Dakle, želi nam se zgaditi život. Želi nam se zgaditi rađanje. Neki dan ja ispod Vranića vozim, je li tu Marta? Eno je. Marta meni veli, moja framašica. Gleda neke filmove kako nema škole. Kaže, ne mreš vjerovat, u zadnjim filmovima stalno nešto neka žena kao rodi i umre. Od rođenja, porodom umre. Mislite vi da je to slučajno u filmovima stavljeno? Da se tebi uče strah u kosti. Da i ne pomišljaš začeti. Da i ne pomišljaš roditi, jer kao ti ćeš umrijeti. I to mnoge tjera u to. Strašno je to što mi ona ispričala. Postupak oplodnje. Vidite što se događa u ovoj izvantjelesnoj. Punkcijom se vadi šupljinom, jednom tankom iglom, jajna ženska stanica. To je bolno. Kažu oni koji su mi to svjedočili. To je bolno. Onda se u Petrijevoj zdjelici, Petrijeva zdjelica je kao jedan ajde prostor gdje se to spaja sa muškim sjemenom, spermijem. I ta Petrijeva zdjelica glumi jajovod, glumi, gdje se događa više začeća. I onda se to vraća u inkubator, vanjski neki, gdje se te jajne stanice, embriji, kasnije ugrađuju u ženu, vraćaju. Ali ćete vidjeti problem. Kad dolazi do puno začeća u takvom jednome, ja bih rekao, mašinerijskome postupku u kojem sudjeluju treće osobe, dolazi do skandaloznih stvari. Ključni je problem. Ovaj dječak se isto čudi. U Petrijevoj zdjelici oplodi se više jajnih stanica i zametaka. I što se radi, bira se kao najbolji. Kao ti, zamisli na što je spao čovjek. Kao ti, ono, dođe ti roštilj, predate i pet kotleta ima ispred tebe. I ti malo, ono, vilicom brčkaš koji je tebi kao najbolji. Po tvom ukusu, po tvojoj želji, to se točno događa oplođenim jajnim stanicama koji postaju, naravno, embriji ljudi. Onda se ti embriji ostali zamrzavaju na minus 196 stupnjeva Celzijusovim u posebnim komorama i frižderima. U Zagrebu, u Petrovoj ulici, bolnici, dječijoj kao. Kad je bio sudski postupak Asimu Kurjaku, govorilo se da je do 30.000 zamrznutih embrija, zamrznutih ljudi postoji. I mi tražimo blagoslov. I mi se čudimo čemu ovo sve. Vozimo se tramvajem, ja sam tuda svaki dan prolazio i nisam znao da mojih dragih
sunarodnjaka, 30.000 u frižderima stoji. To su ljudi. To je ključni problem o kojem se šuti. To je ključ. Stav katoličke crkve je u tome jasan. Crkva se uvijek konzultira. Nemojte misliti, sad je papa navečer šetao balkonom i on domislio ovo, znaš, ono, iz svoga prsta izvukao. Ali ja sad ovdje, znaš, meni je bilo dosadno na kočerinu, pa framari, ono, jamio, pa to nešto napisao. Ja mislim da ja u Škodi ne bi mogao povesti knjige koliko sam iščitao ome. A di druge slušao i godinama i polako. Tako i crkva. Crkva konzultira liječnike u svojim timovima. Crkva ima najbolje ginekologe, najbolje liječnike, najbolje psihijatre, najbolje, sve najbolje. I oni donose argumente i onda se pišu dokumenti crkve. Nije to neko isisao iz svoga prsta i palo mu na pamet dosadnom. Vidite, zašto se crkva protivi? Zato što se sve to što se radi izvan prirodnog procesa sakramentalnog čina, zapamtite, konzumiranje braka je spolni čin muškarca i žene. To se smatra ratio et konzumacio. Konzumirani brak je tek u spolnom seksualnom činu. Naravno da imamo danas, nažalost, pojavu. Dođu u meni razgovor. Po 16-20 godina nisu se takli. Potpuno nevini ljudi žive u braku. Nešto žele biti nevini, nego imaju strahove od spolnog čina. Posebno temo i posebna predavanja, da vam sad ne otvaram to područje. Šokiraš se. Kad dođu ljudi koje gledaš ovako svaki dan, zdravi, normalni, nisu konzumirali brak. I oni imaju pravo čak na poništenje ženitbe, da je nevaljana, ali to je sad već pravno pitanje, neću o tome. Vidite, i što se događa? Kad mi posuđujemo spermu ili jajnu stanicu, događa se da mi ne znamo tko je otac djetetu. Ko to ima pravo danas roditi dijete, a da ne zna tko je njegov otac? Pod krinkom želim ima dijete, pa to je nešto fino. To je krasno je to sve. Ali je li moralno? Je li za dijete to dobro? Da on ne zna svoga oca ili svoju majku? I crkveni stav je uvijek jasan. Ne postoji pravo na dijete, nego pravo djeteta. A što okreću medijski? Vidjeli ste kad su bili slučaj kad jedan svećenik iz Rijeke iznio ono kao će li se krstiti dijete i tako dalje. Zato što je to mašinerija propagande lažnih sinova Sotone. I oni kažu šta sad tu crkva? A vidite, crkva jedina brine za pravo djeteta, a ne pravo da ti imaš na dijete. Kao što su naši ovi sada nekakvi jadnici otišli u Zambiju, Kongo, doli posvajati djecu, a oni sami ne žele doći do djeteta, jedan je transversi, tada ne pričam, te sablazni. Po Zagrebu hodaju, promoviraju pobačaj, a onda idu u tuđu zemlju kao usvajati dijete. Znate, koja je to moralna nakaza? Dakle, pravo djeteta mora biti pravo djeteta, ne pravo na dijete. Zašto je moralno nedopustivo proizvoditi pod navodnicima djecu? Šta mi molimo u vjerovanju? Sad će vam sinti jasnoća. Kako molimo u vjerovanju? Evo, ima ovdje. Čovjek je biće, nije stvar, nije predmet. Kako se vi povrijedite da vama netko kaže da si ti predmet, da si ti neki objekt tuđih interesa, tuđe sile, tuđe moći, tuđih želja, tuđih požuda, to vrijeđa. Ti si osoba. Isus kaže, imenom sam te zazvao, vrijedan si, ja te ljubim. Mi u vjerovanju molimo kako Isus rođen, a ne stvoren. Rođena, a ne stvorena. Ljudi za to ništa nikad ne zamijetili. Mi su računali, pa to nekako tamo napisao, Nicejsko, Carigradsko, virovanje, pa bili sabori. Računao se da je to nevažno. Ključno. Rođen, a ne stvoren. Zato je došao u ovaj svijet kao dijete. Zato homologna i heterologna oplodnja nije okej.
Donum vitae, taj dokument crkveni kaže da umjetno osjemenjivanje kao zamjena za bračni čin je rušenje dostojanstva bračnog čina. Osim toga, nakaradno mora se masturbirati kako bi se došlo do spermija. Isto narušava moralni sveti čin braka. Nedostaje spolni odnos, sjedinjenje jednog muškarca, jedne žene u svetom činu, a to je sakramenat. Homologni fivet je nakaradan zato što se miješaju treće osobe u taj postupak. Miješa se tehnologija, tehnika, biolozi, medicinari, ljudi kao treća lica. A to je strogo zabranjeno jer znamo da su ljudi po naravi kvarni i da se svega i svačega događa. Dakle, ne smije biti dijete plod tehničkog poduhvata bilo koga na ovom svijetu. Jer to bi nas dovelo u katastrofalno stanje. Što bi sve tek oni tada činili da taj zakon prođe glat? Fali nam pekara, proizvodi pekare. Fali nam vojnika, proizvodi vojnike. Od čega? I do čega bi došli? Ti ne znaš ko ti je otac, ko ti je majka. Ja sam imao slučaj u Venecueli gdje su se oženili brat i sestra. Tamo sam išao nekoliko puta u Venecuelu držati duhovne seminare. Jedan put piše meni preko naše ove filkite jedna osoba da želi sastanak poseban. Ja velim, pa nemoguće je poseban sastanak. Venecuela, tamo bili seminari, žena od Huge Chaveza organizirala. I taj meni tamo reče njihov svećenik, njih moraš primiti, poseban je slučaj. Nisam znao šta je. Brat i sestra u Karakasu. Zato što isto se ovo dogodilo. Ona nije znala ko je otac, nije on nije znao ko je otac. Došli na studiju u Karakas, kao mi sad u Zagreb, upoznali se, zaljubili se i brat i sestra se oženili. Incest, naravno. Opasno je kad ograničeni čovjek uzme u svoje ruke vječne stvari. A to je danas borba čovjeka biti Bog. Ja sam Bog tvoj, ja stvaram. Ja kreiram, ja rađam, ja... To je sve ta težnja. Zaratiti proti čovjeka. Kontroverze o kojima se šuti. Ejte, vi kad dođete lijepo, ne daj Bože da dođete, ali neki ćete doći ili ste već bili, sve je to fino rukavicama. O, dobro došli, pa nema, to je naša poliklinika, pa to nudi rješenja, ma nemate vi nikakvih problema, samo vi platite, dobro. Pa jedan postupak, pa muka, pa... Ovo pa, tu težinu muke ne bih nikome poželio. Nikome. Naravno da ovo, ne znam, trebalo uopće naglašavati da vjerojatno među vama ima djece koja su rođene umjetnom oplodnjom. Vi ste jednako vrijedni kao i ja. Nije ovo tema o vama. Nije tema o vama. I crkva vas jednako prihvaća, možete biti sutra i papa. I papa možete biti. Da tu stavimo točku, da ne bi neko krivo shvatio. Vidite, oko 20% i to kažu, a kad kažu 20%, oduzmi uvijek 5-6%. Kad ugrade u majku embri, 20% je ako ugrade jedan embri. Ako ugrade tri embrija koji će se oploditi, do 40%. Onda veliki broj embrija se zamrzne kao rezerva ako oni ne uspiju. Ili će ih dati nekome drugome kao što su ih prodavali neki liječnici pa su završili na sudu. Naravno, većina od njih kasnije bude neosuđena jer imaju toliko kapitala da mogu potplatiti i tužitelja, i odvjetnika, i suca. I onda liječnici u laboratoriju izabiru bolje. To je ono što sam vam govorio, koji kotlet. Izabiru kao bolje embrije, a bacaju lošije. Ubijaju tvoga možda brata. Ubijaju tvoju sestru. A da ti to ne znaš. Ubijaju tvoje dijete, a da ti to ne znaš. Sve pod krinkom želi ima dijete. Vidjet ćete posle šemu, zadnju, završnu, koja će vam mozak probiti.
Milijuni embrija tako pogibaju bez znanja roditelja. To su ljudi. Kad govori embriji, to je djece. Zabilježeni su slučajevi da su klinike davale lažne podatke o uspješnosti umjetne oplodnje. Također su istraživanja znanstvena dokazana, ne moja, kako nažalost djeca koja su rođena iz umjetne oplodnje imaju više pretenzije za raznim bolestima. Nažalost, srčane mane, pojave zečjih usana, atrezije, potencijal karcinoma, o tome se sad baš govori nanovo, iznova, jer jedno istraživanje bilo i 21. Iskustva ljudi, koje su to muke? Patnja supružnika, to je nešto stvarno gdje trebamo imati toliko empatije, jednog razumijevanja, ohrabrenja, ne sućuti, ne treba njima sućuti, nisu oni bezvrijedni ljudi. Nekad imamo slučajeva gdje sve kod muškarca funkcionira, potencijal njegove sperme čak premašuje postotke. Kod žene, jajna stanica isto ima potencijal života, sve u red, sve ispravno, ne dođe do začeća. Tako nemojte misliti, ljudi koji nemaju djecu, mi kažemo žargonski, tako ružno muškarcu, kaže, eno, ne more. Grozno. Ja bi se najrađe sakrio sad za avijambul. On ne more. Kuda balvane nos. Znači, sve može biti ispravno, ali ne dolazi do začeća. Razlozi mogu biti razni i psihički, postaćemo nešto o tome. Savjest je u konfliktu, to je muka. Što učiniti? Želiš dijete, nagovaraju te doktori, prijateljica išla, ona je veli nemoj, ona je veli ide, pa Bog sve voli, to je muka. Konflikt savjesti, kaos u srcu. Dalje, tko pravo ima djecu držati u frižderima? To je ključno pitanje. Ko to ima pravo tvoje začeto dijete ostaviti sebi u frižderu na -196 stupnjeva? Točno na toj temperaturi se to zamrzalo. Braća i sestre ubijeni da bi ti živio, emotivni invalidi. Kad ti to doznaš, da si možda ima uza se bracu koji je jednako lijep kao i ti i da ga je neko samo iglicom čušnuo kao repromaterijal koji otpad, da bi se tebe usadilo u mamu, tvoju buduću. To donosi emotivne probleme, invalide. Vidite, Kostarika je imala zakon gdje se to moglo raditi, umjetna oplodnja, heterologna i homologna. I onda su došli do zaključka, pogotovo na temelju jedne doktorice koja je bila u tome perjanica, doktorica Marta Garca, koja je progovorila šta se sve događalo, koja je progovorila da su lagali roditelje. Pazi, ti dođeš recimo u laboratorij, ja držim. I kažem lijepo, gospodine XY, možete tamo imati, to su mučne stvari, imate posebne boksove oko porno zečice gdje ti moraš izlučiti spermu, motivirati se, strašno je to. To i koji su meni svjedočili, to je strašno, tako poniženje. I doneseš ti tu svoju spermu u toj posudici, oni tamo vrše punkciju jajne stanice žene, oni kasnije gledaju, a vide tvoja sperma, nema potencijal života, ali on uzme tamo bilo koga. Bez tvog znanja, bilo koga drugoga i usadi u tvoju ženu spermu od ko zna koga. Čovjeka iz Londona. Jer imate banku sperme. To je veliki biznis. Banka imate, banke rožnica i banku sperme imate. To se zove banka sperme. Imate donatore koji od toga posla, nažalost, kao žive i hrane svoju djecu. I onda je ona progovorila i Ustavni sud je zabranio da se to više radi. Što može medicina? Dakle, ovdje vam želim večeras govoriti, medicina može silne stvari. Ja nisam došao večeras govoriti protiv medicine, dapače, za medicinu. Ali za medicinu koja će činiti ono što je njezina uloga. A znate šta? Pomoći čovjeku zaštiti život. To je bit medicine, to je Hipokratova prisega. Pomoći životu, a ne biti, šta, grobničar tuđih života.
Stimulacija može, ali jaki oprez. Mnogi lijekovi koji kao stimuliraju da bi prirodnim putem došlo do začeća, vode u depresije. I uspije si sami vode u depresije. Pa iznova probaš, pa ne ide. To frustrira. Također mogu pomoći na razini psihijatrije, psihe. I duhovnost pomaže. Terapeutski se može pomoći. Također može biti određeni kirurški zahvat, kako bi se pomoglo supružnicima da prirodnim putem dođe do spolnog čina i u tom činu, bračnom, svetom, do začeća djeteta. Dati savjet, ali iskren, ne trgovački, ne savjet biznismena, nego savjesna čovjeka. Pomoć liječnika kako bi se taj čin obavio prirodnim načinom, dakle postoji. Treba cijeniti ono što medicina nudi i čini, no medicina ne smije ubijati život, nego ga štititi. A mi, nažalost, danas imamo, pazite, ja ne mogu razumjeti čovjeka koji studira medicinu, pošao je s idealima, ono, najčešće kad pitate što je pošao, kad imao sam oca bolesnoga, želio sam biti medicinar da pomažem drugima, djed mi je bio bolestan pa želim pomagati ljudima, kasnije on postane, šta, ubojica ljudskih života. Srećom, vidite koja je, mi u Hrvatskoj smo imali prošle godine, da su u jednoj bolnici svi imali priziv savjesti. Ja neću ubijati nerođenu djecu u majčinim utrobama. Svaka im čast. Naravno da su oni našli one koji hoće. Ti liječnika ubija život. Pa zar to može ljudska pamet pojmiti u 21. stoljeću? Prije ću sada neke stvari brže, jer vrijeme nam ide. Jedan dobri čovjek, čak mi je kasnije postao poznanik prijatelj Boris Beck, bio i kod mene u Agape. Prije više godina on je uzdrmao hrvatsku javnost. Znate ove floskule, nas katolike samo zalete i mi ne znamo ništa odgovoriti. Ja uvijek kaže, nas katolike neće uništiti ni sektaši, ni ateisti, ni komunjare, ni politika. Znate šta? Neznanje. Vi ste zato večera svojim triumfirali, vi ste došli nešto saznat. Nemoj hodati tom katoličkom glavom da nemaš znanje. Katoličko znanje, katekizam katoličke crkve, nauk, vjerski, Bibliju. Vidite, neplodni parovi svim srcem žele život, ono floskula, a odgovara ovaj doktor Beck. I ja želim biti milijunaš, nemam za to potencijala, ne znači da imam pravo opljačkati banku. Zar ne biste sve učinili da dobijete dijete? Ne, cilj ne opravdava sredstvo. Floskula, jeste li ikada masturbirali u životu? Vjerojatno jeste i počinili nezamisliv genocid. Zato se vraćam na ono kad sam rekao zašto je važno da je sperma potencijal života, a ne život. To je namirnica koja tek u susretu postaje život. Spermi nije dakle život. Masturbacija je moralni nered, a ne ubojstvo. Većina embrija propadne, pa se zato s njima smije manipulirati, vidite. Većina i propadne. A on njima odgovara, dužina života, ništa ne govori o životu. Živio ti 15 godina, vrijedan si ili 115. Više embriji su živi u užem smislu riječi. To je ono kad su totalitarni sustavi ljudi u užem smislu riječi i širem smislu riječi, pa ove neke možeš jeli ubijati. Samo kršćanski fundamentalisti misle da je embrij živ. Ne, to je srećom utvrđeno. Zamislite šta se dogodilo, ja mislim da je to i molitva krunice. Svi medicinski fakulteti u Hrvatskoj, svi, zamislite u tom leglu, sva četiri su na zahtjev Ustavnog suda donijeli da je to život, da je embrij život. Pazite ove neke stvari. Nakon 21 dan od začeća javljaju se prvi otkucaj srca. 3 tjedna od kad si trudna, otkucaj srca koji se mogu zamijetiti. To znači vjerojatno i ranije. Nakon 4 tjedna uspostavlja se krvotok. U 5. tjednu mozak počinje ubrzano rasti. U 7. tjednu započinju prvi spontani pokret malog djeteta. A oni hoće, evo, eno vidjeli ste ona,
htjela ubiti svoje dijete u 6. mjesecu trudnoće. To je gotov čovjek. U svakom smislu, premda i ovo isto čovjek sa 2 dana ili 1 stotinku. Zametak je, kaže, nevidljiv ljudskom oku. I neće on, ko zna šta je to. Pa ne može zametak koji se zametno u susretu muškarca i žene, nikad se nije rodio čuko. Uvijek dijete. Nije se pasanac rodio, kaže, ili vuk. Nijedan slučaj manipulacije spermija i jašcima nije otkriven i ne postoji, to je njihova kao priča. A pazite, doktor Asim Kurijak i njegova ekipa, on je suđen više puta, ali to su ti. On je bio čak suđen da je on svoju spermu koristio za oplođivanje žena koje su dolazile u Zagreb u njegovu. Tako da mi vjerojatno imamo danas u Hrvatskoj nekoliko stotina ili tisuća Kurijaka, Asima, kojima je on čača, a ti možda misliš da si ti. Zato je bilo suđen, to su vel možda to proguglati po internetima, strašne stvari, da o drugima ne govorimo. Evo i njemu želim da se pokaje, godine mu idu, vrijeme mu je mrijeti. On je upetljan u priču, je li kod njega ova Izetbegovićka doktorirala, nije li lijevo, desno. Pazite, ljudi koji su spremni ubiti dijete, ja ne mogu njima ništa više vjerovati. Šta ti možeš vjerovati čovjeku koji je spreman ubiti dijete? O čemu ćemo dalje razgovarati? O moralu, poštenju, o znanstveniku. Još neke opasnosti. Dopustiti umjetnu oplodnju znači početak kriminala. Trgovina ljudima je postala biznis. I danas uvijek je bilo, danas posebno. Mogućnost, evo što sam govorio kasnije, da oženite brata ili sestru, to je incest, da ne znate ko vam je rod. To su važna pitanja. Zapamte ovaj stav, idemo kraju. Crkva nije protiv rođenog djeteta iz umjetne oplodnje. Crkva nije protiv djeteta rođenog iz umjetne oplodnje, bilo homologne, heterologne, bilo kakve. Dijete prihvaća, dijete krštava, dijete može biti papa sutra. Nego crkva se zalaže da svako dijete koje je rođeno na svijet dođe putem ljubavi i da ima sva prava i dostojanstva. Crkva se protivi zamrzavanju začete djece i držanja u frižderima i potom njihova ubojstva. Donum vitae document. Što je poanta svega, i s time privodimo kraju, onda ako budete imali što pitati. Što je poanta svega? Evo ga, ovo je poanta svega. Kod umjetne oplodnje dođe do začeća više djece. Tu se slažu svi da je to tako. Ja sam uzeo čak 4, jednu minimum. Začme se do 12, 9. Rijetko kad jedno. Možda da se može doći nekim putima da se jedno samo začme u homolognoj oplodnji, vjerojatno bi crkva to moralno dopustila. Da imamo sigurnost da se začme jedno dijete. Ali, nažalost, minimum 3-4. I evo ga. Što čine neki zli medicinari? Sva su ova djeca začeta, nalaze se izvan majke. I oni će ovako kazati. Uzeti doslovce pištolj. Ubijen. Nisi mi nešto. Nesu. Pogotovo, znate šta se radi? Što se ženske udruge ne bune. Ubijaju se ženska djeca. Svako hoće muškarca. To je strašno. Muškići se ostavljaju, a ženske se ubijaju. Tu feministkinje, sotoniskinje, šute. I ovaj mi nešto čičav crn. Strašno. Ne sviđa mi se. Koga će od ova dva? Pa tu su negdje. Tu su negdje, šta ja znam. Šta ti veliš, on ga malo brčka, okriće ga. A evo ga ćemo ove krenji svakako. Strašno. I uzimaju ovo jedno i usađuju ga u maternicu majke ili, što je najgore, surogat majku, neku tamo nepoznatu ženu. Jer gdje bi danas moderna majka bila trudna,
ona je gospodična koja će dobiti dijete, jel tako, u naručje i glumiti majku. Đavolska je laž kako se oni bore za život, podvala je crkvi kako je protiv djece rođene iz umjetne oplodnje. I što je to? Oni žele okrenuti teze. Đavolska je laž da se oni kao bore za život, pa treba rađati, treba pomoći, a za pobačaj su. 40.000 pobačene djece u godini dana u mojih Hrvata. I podvala je da je crkva protiv djece rođene, koji su već rođeni, crkva prihvaća. Božja istina, kako se crkva samo bori da svih ovih troje koje su oni ubili, ima pravo da živi. To je sva priča. Zapamti u sliku, ovo je sva priča tebe kao katolika, da i ovih troje imaju pravo živjeti. Ko to ima pravo reći? Ti mi se ne sviđaš, malo ti je uho ovako, jel? To je Hitler radio, pa je arijevsku racu htio samo. Na kojoj si ti strani nakon ovih saznanja? Ti koji kažeš za sebe kako si pripadnik katoličke crkve. U sve poštovanje i zahvalnost prema znanstvenim istraživanjima koje sam ovdje koristio, ali uz poštovanje onih koji imaju drugačije stavove, priredih za vas. Hvala vam lijepo.